svaka na svetu na hranje i ovo je nagoveštaj otvorenja velike izložbe koje će uslijediti 6. listopada. Naime, duhovnost i umjetnost i duh u ratu. Vjerni čovjek ide prema neizmjerju i u tom neizmjerju sreće osobu Boga. Umjetnik također teži za one što još nije dosegnuto. Otvoren prostor, neizmjerje, neodređeno, a zato se čovjek smatra pozvanim unijeti neku novinu, pojaviti se u ulozi autora, povećati nešto, kreatora, ako se za čovjeka može reći, stvoriti nešto, barem presložiti, i to donosi ugođaj, ali ujedno i susret s lijepim i svetim, jer Bog nije samo sve dobro misli pravda, nego On je lijep. I zato dopustite da kao uvod u ovu izložbu pročitam riječi Bernardina Škunce, koji o Franji Ašinskom piše i o ulozi estetskoga i svetoga. Znakovita je misao svetoga Augustina o sveopćoj Kristovoj ljepoti. Za one koji razumiju, riječ je dijelom postala, nalazi se vrh ljepote. Za nas, dakle, koji vjerujemo, zaručnik se pokazuje kao trajna ljepota. Lijep je Bog, lijepa je riječ koja je od Boga, lijep je Krist u krilu djevičinu, gdje je neizgubivši božanstvo uzeo čovještvo. Lijep je u pozivanju na život, lijep je na križu, lijep je u grobu, lijep je na nebu. Prepoznavši poniznost i u siromašnom Franji, Božje lice i Kristovu sliku, sveti Bonaventura, koji je bio 5 godina kad sveti Franja umro, razvio je Franjevačku, moglo bi se reći, Franjinu teologiju. Teologiju Božje ljubote i teologiju estetike. I nije ova tvrdnja tek tako, jer Franjo najprije postigao visok stupanj duhovnosti, svetosti, a tek tada je propjevao, i to prvi na talijanskom jeziku, pjesmu Stvorova, i to kada, nakon što je dobio Kristove rane na Laverni 1224. I svetosti rodila se, evo, estetika. Uzdiglo ga ono božansko da prepozna u stvorovima ne samo žig, nego blizinu Božju. Bonaventuru je podnijela upravo Božja ljepota u liku Franje Asiškoga, te je on sam, Bonaventura, ostao poznat kao teolog ljepote. Među velikim skolasticima, Bonaventura je onaj koji je u svojoj teologiji dao najviše mjesta razmatranju lijepoga, ne samo zbog činjenice da o tome veoma često govori, nego što u njoj očito izražava svoje intimno iskustvo, i to čini služeći se misalnim strukturama koje su karakteristično nove. Da, u novinu, po ljepoti, dobroti, prema otvorenosti. Jer Bog je neizmjeran i on različite nacije zove. Pa evo, uz ovu izložbu što reći? Ipak podosta pojedinosti koje nisu toliko poznate u javnosti, ovdje su u ovome katalogu. Neke su iznenađujuće, zbog nekih možemo biti tužni jer smo prihvaćeni za neke mogućnosti, a zbog nekih vrlo radosni i ponosni. I svi oni, evo, koji su pokušali donijeti svoj prilog, izražavaju se slikarski, a Franjevci su, želim naglasiti upravo ta spoj Franjevaštva
i onoga umjetničkoga. I općenito, kao i u svakoj, u svakom drugom zvanju, pogotovo u podmakloj dobi, a vidite, podosta nas tek u starijoj dobi, selača, kista i slično, hobi, baviti se nečim korisnim, dobrim, lijepim, i zbog sebe, a i radi drugih. To je spasonosno. To je upotpuna i to je hod po onome, evo što smo u ovoj teološkoj misli prepoznali. Riječ je tijelo postala, ta tjelesnost obvezuje, ta tjelesnost ima ljepotu. U toj tjelesnosti, kako kazuje poslanica Kološanima, prebiva sva punina božanstva u Isusu. I zato ovaj svijet zavrjeđuje, evo, da bude i kroz umjetnost različite načine i pjesmu i ples, da predstavljamo onoga koji je neizmjeran, jer eho, jeku te neizmjernosti i te Božje ljepote i onda doživljamo kad nemamo u svijesti baš neku nakanu tražiti onoga koji je jedini svijet. Ulomci pripadaju svima, a što imamo više svijesti i više vjere, onda smo više Božji, pa smo više i umjetnički. Hvala vam lijepo. Hvala Isus i Marija. Sve vas najljepše pozdravljam i dobrodošli na široki brijeg. Evo prvu večer devetnice Svetoga Franje u ovoj jubilarnoj godini za našu galeriju. Okupili smo se ovdje da zajednički uistinu proslavimo jednu lijepu, vrijednu izložbu, da svi zajedno vidimo bogatstvo naše franjevačke zajednice. Da mi osim duhovnog, intelektualnog, pastoralnog rada imamo ljudi, umjetnika, glazbenika, građevinara, rekao bi ljudi koji su pokrivali sve spektre današnjega društvenog života. Pa evo, pozdravljam posebno autore ovdje nazočne koji su svojim radom, svojom ljubavlju prema umjetnosti ovdje nam pokazali ono bogatstvo, one talente koji im je Bog dao da svi zajedno u njima možemo uživati. I uistinu neka ova večer i ova izložba bude poticaj i ohrabrenje onima koji su počeli ili koji su na početku stvaranja, a zahvala Bogu za one koji su otišli ispred nas, evo prvenstveno od pokojnje Kramirka Ćosića, najstarijeg do najmlađega ponovno fra Stanka Ćosića, kao da se krug počima u Bogu i za sada zatvara, nadamo se da će nastaviti i dalje. Hvala još jedan put i svima vama ovdje nazočnima, jer svojim dolaskom pokazujete da cijenite i poštujete sve ono što radimo ovdje posebno, što čini radi naša galerija, da cijenite, da volite fratre i da volite i njihov rad. Hvala našoj Frami koja tako lijepo svojom pjesmom uvijek obogati ove divne večere. Inače, Vendelin je za umjetnost, ja sam za druge djelatnosti, ali zapala me čast večeras da govorim o nečem o čemu malo znam, ali volim gledati. Pa evo, dobrodošli i proglašavam ovu izložbu otvorenu. Ovo je za mene vrlo fina izložba, hercegovački franjevci slikari, ima mnogo crteža koje su nacrtali sami, oni ocrtali su Isusa Mariju i to je vrlo lijepo od njih, ja sam vrlo zadovoljan. Izložba je bila fenomenalna, sam izvolio da je nas učitelj doveo djecu iz škole, da i oni malo vide, da malo kuće gledaju umjetnost. Pa eto, bilo je slika tako, kao što možete vidjeti, znači bilo je od cveta za Isusa Gospe, znači bilo je porešto od cveta od Franje, i eto ja bi svi upozvao, znači sve učitelje i one, sve učitelje nastavnike da mjesto izleta i ekskurzija neki manji da, znači da dođu ovaj hercegovački, franjevački samostani da pogledaju galerije, slike,